Kome to? Dalila! Zašto Bajram? Možda je nešto, kraj. E, to vjerojatno. A, jes. Hvala, ljudine brutalne. Bože. Hvala puno. Hvala vam. Ja nisam ni znala, Bože, dragi. Nema, oni sve znaju. Taman da osladimo poslije ručka. Ovo je slika od... Jel od juče? Hvala puno, legende. Da se javite čim izađemo. To je, mi ćemo se javiti. A da, i tebi ostanem za drugarima koji slavi. Vidi mene tu na osjeću malo. Kad sam uvijel malo vidi. I umreti mogu, ako me ostavi. I ozdraviti, ako me poli. Još jednom gun. Tamo vam poslije ručka da zaslavljamo story tom.
stare brodove. Nel saluto in il